Žive oko Plitvičkih jezera, a nemaju pitke vode. S tim se neočekivanim problemom mještani bore već mjesecima zbog suše, nedostatka snijega i previsokih temperatura. U opasnosti je i ekosustav nacionalnog parka. Više donosi Nikolina Radičančić. Plitvice imaju čuvena jezera, ali Plitvičanima ovih dana vodu dovoze cisterne. Ima jedno mjesec dana, nemamo pitke vode. Bilo je prija priskakala, sad nema nikako, ne dolazi nam. Problem u vodoopskrbi uzrokovala je višemjesečna suša. Cijela Korenica dobiva vodu iz vodocrpilišta, ali je znači sad problem što je voda na vodocrpilištu u Vrelu Koreničkom smanjila kapacitete skoro do presušivanja. Zbog prepumpavanja neklorirane vode u vodospremu, voda u cijeloj općini nije pitka. Angažiran je i Crveni križ. Tri tanka po 5000 litara i dva tanka po 2000 litara. To moram napomenuti da smo osigurali u središnjem uredu Hrvatskog Crvenog križa. Jedan takav tank dobio je i Dušan. Kad nam dogone svaki dan, onda nije problem. Eto, malo teže jest, nemamo i u kući, teže se koristi kupatilo, ali nismo žedni. Povremeno i padne slaba kiša, ali vrijeme je većinom neuobičajeno toplo i suho. Nema snijega i 12 stupnjeva, pa za ovogodišnji prosinac u Lici debela jakna doista nije potrebna. Toliko malo padalina na Plitvicama nije zabilježeno od 1952. godine. Vodostaj rijeke Korane jako je nizak. U pojedinim dijelovima riječno korito potpuno je suho. Prije dva tjedna proglašena je elementarna nepogoda, a sastao se i stožer za zaštitu i spašavanje. Možemo reći da ova godina je ekstremna što se tiče suše koja je uzrokovana ekstremnim temperaturama. Plitvički slapovi nisu ni blizu svog blistavog izdanja. Nedostatak snijega i većih kiša prijeti i ekosustavu nacionalnog parka. Srećom, stanje još uvijek nije alarmantno za krhke sedrene barijere.